Danas smo došli da ispravimo višegodišnje nepravde u našem društvu. Ovdje smo došli da pošaljemo jednu jasnu i nedvosmislenu poruku, a to je da je grad najvažniji igrač. I da nijedan pojedinac ne može biti iznad grada, iznad bilo koje institucije. A grad je najvažnija institucija. Oni kažu, evo, došao je gradonačelnik ovdje da se slika, pa ako je tako, ova slika će obići cijeli svijet. A to je da smo danas rušenjem ove terase počeli da gradimo temelje pravne države, temelje sistema uređenog u kom treba svi da živimo. Ekipa je tu spremna. Nijedan advokat, ja sam znao, ako vi branite, da nećete odbraniti. Tako da, pogledajte. Da. I on je naš advokat. Ali dobro, znate kako, ja sam uvijek rekao... Ne trebaju advokati za ovo, narod je... Uzaludan je posao braniti neodbranjivo. Ako god je na strani naroda, taj pobjeđuje, a Bog hvale, ja sam na strani naroda. Tako da... Evo malo je narod. Pogledajte poslije koliko godina, sad sam bio maloljetan. Danas dolazim kao punoljetan da ispravimo nepravdu, bar malo. Srećan sam, a vjerujte... Tada sam bio jedan mali dječak koji je hodao tada parkom i procesuo da ga branim, ali smo bili nejaki. A onda je Bog htio da ojačamo i da osnažimo i da danas ispravljamo nepravdu. To je Bog htio. I srećan sam danas najviše zbog njega. Ovako, molim vas, Buliću, kada dignete ovako gore ruku, vi upalite, može. Dignite ruku, on će krenuti. Ajde, slobodno. Gore ruka! Pali! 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 Thank you.